Ja se moram odmutati da krenem. Dobro večer, dragi strastvenici. Evo, nadamo se da ste dobre volje. Jer ćemo se danas baviti nekim jako, jako zabavnim stvarima. No prije toga, evo, imamo nekih par samo stvari, par malih napomena. Yes. Hvala ti, Sanja. Čujemo se odlično. Nadam se da i ti mene čuješ, da? Imam nove slušalice, pa ne znam. Ok. Da, ovako, par samo naputaka u vezi rekapitulacije. Rekapitulacija je glavna praksa ove godine i shvatite ju ozbiljno. Koliko god da se igramo, želimo se igrati na način na koji će nam donijeti slobodnu energiju. I ako ne odradite praksu rekapitulacije na način na koji ste dobili upute, može se desiti da ju odradite i date puno truda u to, puno svog vremena, stvarno date svoju energiju u to, međutim nećete dobiti za uzvrat ništa ako niste pratili upute. Upute mi nismo izmislili, da se razumije, nego upute su ovdje zato jer to je putokaz koji pokazuje na koji način ćete izvući slobodnu energiju iz ove prakse. I onda kada završite rekapitulaciju, javljate se Valentini. I Valentina vam daje daljnje upute. Te upute shvatite vrlo ozbiljno. Jer vi možete misliti, ja sam napravio rekapitulaciju i to je sad to. Međutim, ako ne slijedite upute u potpunosti koje vam je Valentina dala, vi sa tim neslijeđenjem uputa možete baciti u vodu sve ovo što ste do sada napravili. Ok? Stoga, ako postoji netko tko nije slijedio upute koje je Valentina dala, neka se javi meni na privatne poruke i onda ćemo vidjeti šta ćemo. Toliko o tome. Ok. Pa da, meni nekako, mislim, nama je uvijek nekako žao kad vidimo da ljudi se potrude, odrade dio rekapitulacije i tako dalje. Međutim, ono što slijedi kad napravite tu rekapitulaciju je najbolji alat na svijetu koji imate za jako puno stvari. Tako da, nemojte, šteta je olako je shvatiti, jer je stvarno, ne znam, mislim, evo, Ines i ja smo probale 1000 praksi, možda i više od 1000. Nijedna nije ovakva. Ne. Tako da... Pita Jelena, da li je isto vrijeme puhanja? Pa ovako, Jelena, ajmo, ako pitaš za ovaj nastavak nakon, ajmo to na privatne poruke, ok? Jer neki još nisu završili rekapitulaciju i poanta je da idete korak po korak, da ne znate unaprijed apsolutno sve. Jer će to zakomplicirati jako stvar i ako znate unaprijed sve, velike šanse su da vas Đuro pobjedi. Okay? Jer ako vi znate, zna i vaš Đuro. Kužite spiku. I onda je ovo na need to know basis, ko u špijunskim filmovima. Ok. Pita Katarina da li može da se desi da smo osjetili da smo otpuhali nekoga, a to je bio naš Đuro, a ne istinski da smo završili. Ja sam se toga stalno u početku plašila i onda nastavljala i jako osjetim da je kraj. Katarina, bili smo rekli da kad krenete puhati, ako na kraju te rekapitulacije, tog dana rekapitulacije, osjetite da ste ok i da je sve u redu, tada ste otpuhali. Ako osjećate neku težinu ili se ne osjećate dobro ili vas boli glava ili vas boli noga ili vas nešto nije u redu, onda samo sjedite još pod haljom i pušite u prazno. Kad mislimo u prazno, onda mislimo bez da ste pročitali ime. Samo, sad ne mogu jer imam ove nove slušalice, tako da ne mogu sad to pokazati, ali mogu ovako, evo, ne morate držati prste. U ritmu u kojem vam već vama dolazi. Dunja pita, možemo li se vratiti na seksualne partnere kad smo pred kraj rekapitulacije? Ne, Dunja, ne treba. Znači, šta se dešava?
Vi rekapitulaciju ste završili, taj dio rekapitulacije, tek kad ste spalili. Znači, vi ste sad nekog otpuhali, međutim, te spone su još uvijek aktivne sve dok niste zadnju osobu otpuhali. I onda to sve spalili. Kužite? I onda, recimo, ako napravite pod navodnicima rekapitulaciju i onda oduljujete sa paljenjem. Joj, ne idem palit. Poništili ste sve što ste radili. Kužite? Znači, treba biti, dajte se stvarno da to ozbiljno shvatite, jer ovo je vaš trud, vaše vrijeme. I rezultate ćete vidjeti po tome, svi ćete se pitati stalno, ja da sam dobro odradio rekapitulaciju, rezultate ćete vidjeti po tome da li ćete u praksama koje radimo imati dovoljno slobodne energije. Ako ćete osjetiti da imate dovoljno slobodne energije u praksama u koje radimo, da, super ste odradili. Ako osjećate da vam šteka malo slobodna energija, a odradili ste rekapitulaciju, sve po pravilima, onda se ponovno javite i onda ćemo vidjeti šta ćemo, jer onda očito nešto niste napravili kako treba. Eto. Ok, to je to. Sad možemo ići za ozbiljno na današnju temu. Današnja tema je egzistencijalna perverzija, to ste već vidjeli na naslovu. Većina vas je već poslušala ono prastaro predavanje od pred puno godina, ne znam više nijak koliko, ali nama se čini iz prošlog života predavanje nekad prije kad smo bile jako male. I danas ćemo se baviti tom temom. I trudit ćemo se ući možda čak malo dublje, vidjet ćemo danas kako će nam ići u to sve zajedno. To što znate što to jest i ako ste nešto slično radili prije i ako ste prije strasti nabasali na to, ja ne znam više Ines, smo mi dali meditaciju ili nismo, ja se više ne sjećam ničeg što nije sad i ovdje se ja ne sjećam. Nemojte misliti da ste to odradili, samo to smo htjeli reći. Ako ste se sreli prije s ovom idejom, sad ćete se sresti iz jedne nove perspektive, iz jedne strastvene perspektive. Ok, eto. I pa ja predlažem Ines da mi ritualno počnemo, jel tako? Ok, smjestite se udobno, ovo će trajati malo duže, jer će vam ovo biti ujedno i meditacija koju ćete raditi sljedećih barem 3 tjedna, onda ćemo vidjeti jesmo li odradili ili nismo, dok to ne sjedne, tako da udobno se smjestite, tako da možete jedno, 15 minuta, možda 20, vidjet ćemo koliko će nam ići, ostati u miru, sa tijelom, sa sobom, u nekom položaju koji je sjedeći, može biti podržan ako je potrebno. I zatvorit ćemo oči. I danas ćemo prvo stisnuti sve mišiće. Znači lica, ruku, dlanova, svega, sve, cijelo tijelo stisni. I onda na izdah otpusti. I opet. Stisni, sve stisni, i lice, i ramena, i dupe, i noge, i stopala, i dlan, sve stisni, i izdah, otpusti. I još jedan put, na udah, stisni cijelo tijelo, zgrči sve što imaš, stisni, jako, i na izdah, opusti cijelo tijelo. I osjeti mekano lice. Mali osmijeh na gornjem nepcu. Sa svakim udahom osjeti kako je cijelo tijelo podržano. Osjeti dodirne točke s podom. I osjeti kako te gravitacija mekano prima u svoj zagrljaj. I ti puštaš stomak da bude potpuno mekan. Sve organe stomaka, sve organe zdjelice.
I puštaš bedra da se otvore. Cijele noge da se rastope po podu. I omekšaj i ramena i prsa i osjeti srce kako kuca. Sa udahom osjeti ekspanziju koja se događa unutar tijela. I stavi svoju pažnju na sav taj prostor unutar tijela. Sjeti svoje stanice, svoje atome koji su potpuno prazni. Sjeti koliko prostora imaš u tijelu, koliko praznog mjesta. I samo diši u tu prostornost. Samo sjeti tu ekspanziju sa udahom, kontrakciju sa izdahom, ponovnu ekspanziju sa udahom. Samo diši tu prostornost. I osjeti kako tvoja koža dira zrak oko tebe. I dok dišeš i osjećaš tu ekspanziju, primijeti možeš li razlikovati gdje je kraj atoma koji čine tvoju kožu, gdje počinju atomi zraka. I osjeti zrak oko sebe, oko cijelog tijela. I samo primijeti kako nije sasvim jasno gdje ti završavaš, a svijet oko tebe počinje. Ekspanzija, kontrakcija. Gdje sam ja? Jesam li ja ta ekspanzija? Ta kontrakcija? Jesam li ja ti atomi mojeg bića puni praznog prostora? Gdje je granica između mene, prostora oko mene koji diše sa mnom? Na trenutak se zapitaj, jesam li ja sve ovo? Mekanog lica. Samo primijeti svoj dah. Primijeti kako te nešto udiše. Kako te nešto izdiše. Ti nisi taj koji kontrolira ovaj sustav. Ti nisi taj koji diše. Ko to diše, ako ne ja? I ostani sa disanjem koje ti se događa. I pusti da te udahne. Pusti da te izdahne. I pusti da sila života diše kroz tebe, u tebi, oko tebe.
I onda osjeti kako srce kuca. Ne moraš naređivati srcu da kuca, zar ne? Nešto drugo kuca tvoje srce. Sam život kuca tvoje srce. A ti se pitaš, ako nešto drugo radi kroz mene, jesam li to ja? Ta sila života koja diktira moj dah, koja kuca moje srce. Jesam li ja ta sila? I sad uoči misli koje prolaze tvojom glavom. I na trenutak ćemo eksperimentirati sa svojim mislima. Jer mi mislimo da smo mi kreatori svojih misli. I da mi biramo što ćemo misliti. Jel' tako? Ako je to točno, ako si ti doista u kontroli svojih misli, sad ćemo narediti umu. Ume moj, gasi sve misli na 1 minutu. Ugasi sve misli na 1 minutu. Promatraj. A ja sam tu da brojim tu minutu. I slušali te si li uspio imati potpuno prazan 1 minutu? Ili su se misli kretale kroz tebe? Same su se mislile kroz tebe, u tebi, oko tebe, iako si ti naredio da to ne rade. I pusti nek te prožme znati želja. Možda ja nisam autor svojih misli. Možda to neki radio koji odašilje misli. Ja samo primam. I misli samo prolaze mojim umom. Kao što nešto diše kroz mene. Kao što nešto lupa moje srce. Ta prekrasna znatiželja te vodi u daljnje istraživanje. Ako ja nisam moja misao, ako ja nisam moje srce, moj dah, ako ja nisam autor mojih ideja, tko sam onda ja? Jesam li ja možda sve ovo što se događa u mom životu?
Samo osjeti svoju prostranost, svoju prisutnost. I osjeti kakav je taj osjećaj. Ja jesam. Ne moram se definirati, ne moram imati granice. Ja jesam. Sjeti svoje biće. I osjeti svoje tijelo. Bez napora. Ja jesam. Ja jesam. Ja jesam. I osjeti kako tvoje tijelo reagira na tvoje priznavanje samoga sebe. I dok se tijelo mekano giba, ti si iznad svega toga. Ti samo promatraš svoje tijelo, svoje misli, svoj dah, svoje srce. I ako sam ja promatrač, što je s mojom misli da sam ja žrtva mojih surovih okolnosti? Što je moja misao? Ja nisam dovoljno vrijedan. Nisam dostojan. Što je moja krivica? Što je moj sram? Što je sve to ako sam ja promatrač svega što postoji? I sad u svojoj silnoj prostranosti svojeg bića nađi onaj dio tebe koji želi avanturu, koji želi uzbuđenje, kojem ovo stanje bivanja nije uzbudljivo. Onaj dio tebe koji želi osjetiti kako tijelo gori, kako ga prožima strast za životom. Onaj dio tebe koji želi okusiti da ga prožima sam život, sama sila kreacije. I zapitaj se koji dio mene želi avanturu. Je li to moja misao koja želi avanturu? Ili je to moje ogromno biće koje sadrži sve što postoji, koje želi živjeti potpuno, koji želi doživjeti sve što postoji. Izdahni i sad se sjeti nekog nedavnog iskustva kad si bio ljut, neugodno ljut, možda frustriran, izluđan, nemoćno ljut. I uđi u to stanje. Uđi u tu senzaciju. Ljuta sam za poludit. O, kako sam ljuta. Zadavit ću te kako sam ljuta. Kad te uhvatim, znaš šta ću ti napravit. Zadavit ću te golim rukama koliko sam ljuta. Puknut ću koliko sam ljuta. I dozvoli toj senzaciji ljutnje da te potpuno prožme. Sjeti kako ćeš eksplodirati od ljutnje. Kako ćeš vrištati od ljutnje. Sjeti to na udahu, na izdahu. Podivljaću. I osjeti svoje tijelo. Promotri svoje tijelo.
svoj spremnik za sva tvoja iskustva, za sve tvoje podražaje i samo se sjeti kako psuješ, kako vrištiš, kako sve kletve ovog svijeta izlaze iz tvojih usta, ti kretenčino, ti prokletniče, kako se usuđuješ to mi napraviti, ti debilčino jedna, debilna, užasna, mrzim te, ti odvratni zločincu, ti i tvoja sranja, mrzim te. I osjeti to u tijelu. Osjeti tu energiju. Osjeti tu vrućinu. I osjeti taj moćan osjećaj. Osjećaj pravednosti. Kako bi te zadavila, jao, kako bi te zadavila, wow. I osjeti to strujanje po cijelom tijelu. To potpunu dozvolu da budeš zao, a tako pravičan. Da, ja sam u pravu. Sjeti taj gnjev u sebi. I osjeti kako je tijelo odreagiralo na njega. Osjeti je li to u obrazima. Osjeti tu senzaciju pokretanja te energije unutar tijela. Sjeti kako je dobro. I osjeti zdjelicu. Primijeti. Primijeti kožu. I zrak oko tebe je postao topao od tvoje goruće ljutnje. I samo osjeti taj pogon iznutra koji te kompletno obuzima. Sjeti tu moć koju imaš unutar tijela, koje cijelo treperi. O, ljutnja, kako je predivna ljutnja. Kako mi se sviđa ovaj osjećaj u tijelu. Samo na trenutak zastani, primijeti ga. I uzmi udah i izdah. I sjeti se jedne situacije u kojoj si bio žrtva. Koji si bio nedovoljno vrijedan. Pozovi tu situaciju. Pusti neka te prožme. Jadna ja. Kako je ovo nepravedno, jadna ja. O, kako sam jadna, mala i nemoćna. Kako mi je teško. Primijeti i osjeti tu senzaciju. Da li ti možda pritišće prsa? Osjeti tijelo ponovno. Tu zanimljivu senzaciju koja te stišće, koja te grči. Ta nemoć, ta muka u želucu, ta slabost. Kako je zanimljiva, zar ne? I primijeti kako se osjećaš tako smrtno, tako tjelesno. I istovremeno jako zanimljivo. Cijelo tijelo je u podražaju, cijelo tijelo treperi od odvratnosti ove senzacije, od patetike, od gnjusnosti.
A opet tako je izvanredna, zar ne? Ta toplina tijela koja se grči. Nemoć. Ne mogu. Udahni, izdahni. I ponovno promotri sav taj prostor unutar tijela. I osjeti tu ekspanziju, tu životnu silu koja te diše. I osjeti kako imaš mjesta u svom tijelu za sve ovo. Imaš prostora za sve ove senzacije. I to je samo senzacija od koje tijelo podrhtava, od koje osjećaš želju za životom, strast kako kola unutar tebe. Sjetiš želju da se osjetiš kompletno, da znaš da si živ. Da osjetiš kako čitavim tvojim bićem kola život. Ta neuništiva, vječna sila. To si ti. I pusti znati želju da se poigram. Ako sam ja život, nije li moguće da u dijelu mene postoji želja da samome sebi dam ovo iskustvo? Da cijelo moje tijelo treperi od osjećaja manje vrijednosti. Da izgaram od ljutnje, od frustracije, od nemoći, od oskudice. Je li moguće da ja želim ovu senzaciju kako bi osjetio život kako kola cijelim mojim bićem? Da li je moguće da u meni postoji želja da se osjećam ovako? I nađi taj svoj dio. U svoj silnoj prostranosti svojeg postojanja nađi taj dio tebe koji stvarno uživao u primanju te senzacije, ljutnje, frustracije, srama, krivnje, oskudice. Nađi taj dio sebe koji to smatra fascinantnim, istovremeno odbojnim i neodoljivim. I osjeti taj svoj dio i reci mu: hej, ti si dio mene koji uživa u osjećaju manje vrijednosti, u sramu, u skrivanju, u ograničenjima. Ti si dio mene koji je fasciniran tim senzacijama, jer se želi osjećati živo, jer želi uzbuđenje. I ja te želim postati potpuno svjestan. Želim skroz osjetiti to što mi daješ. Želim otpustiti sve otpore i želim te prestati osuđivati, prestati te se sramiti. I uzmi veliki udah i ponovno osjeti tijelo kako se rastvorilo da primi ovaj dio tebe. Vidi možeš li pronaći u svojim prsima, u grlu, u zdjelici, senzacije ovog pristanka. I sasvim svjesno osjeti kompletno ispunjenje tim senzacijama. Da, ja imam puno pravo uživati u svakom djeliću svojeg iskustva života.
Ja imam pravo i na ovu vrstu užitka. I ovaj dio mene koji traži uzbuđenje, avanturu, nije moj neprijatelj. Ovaj dio mene, moj prijatelj, moj ljubavnik. I želim se spojiti s njim, poznati ga i voljeti ga. Uzmi veliki udah. Sjeti život u sebi. Sjeti da jesi život. I da ti tijelo pršti od sila života. Da, želim strast. Da, želim vatromet. Želim se osjećati živ. Nađimo li osmijeh na gornjem nepcu. Sjeti srce kako kuca. I dah koji te pokreće. Sjeti kako si cijeli živ. I onda lagano sklopi ruke ispred srca. Protrljaj dlanove. Tople dlanove položi na svako oko. I kružnicama utrljaj pranu. Otvori oči unutar dlanova. I dlanove poput prozora. Dobrodošli natrag, dragi strastvenici. Da vas vidimo. Potpuno prepuštanje životu je nešto što učimo kroz ovu praksu egzistencijalne perverzije. I kroz ovu praksu zapravo, znači ovo je praksa, ovo nije teorija. Znači ovo možemo slušati kao ideju i možemo se sjetiti tu i tamo kad smo ljuti, kad smo frustrirani, kad smo šta god. Ljubomorni, zavidni, zločesti, kad nam je bilo šta. Možemo se sjetiti da, to je moja želja za uzbuđenjem. To je moja želja za uzbuđenjem koja je krivo skrenula, pa se ja sad ljutim na svog susjeda. Umjesto da odem uživati u životu, doista se osjećati živa. Ali ono što bi htjeli prije nego što krenemo pričati uopće o ovome reći je, znači ovo je praksa, znači ovo je nešto što treba raditi svaki dan, minimalno 21 dan, da bismo zapravo dali dozvolu samima sebi. Jer Đuro ne voli ovu ideju i vidite koliko otpora ste već do sad imali. Đuro ne želi prihvatiti ovu ideju. Zato što Đuro ne želi prihvatiti cjelovitost, cjelokupnost našeg bića. I ako ništa niste osjetili u ovoj meditaciji, mislim u ovoj priči zapravo, to znači da niste htjeli osjetiti. Samo ste vi odgovorni za svoj doživljaj i ove vizualizacije i vašeg vlastitog života. Znači ako kažemo prizovi ljutnju i ti odlučiš da nećeš prizvati ljutnju, onda šta da radimo? Onda je Đuro odlučio da neće prizvati ljutnju. Dobro, to je isto u redu. Ne moraš ništa u životu. Možeš cijeli život ležati, pustiti da te samo pere ono što ti dolazi izvana. Ne moraš nikad preuzeti kontrolu nad svojim životom. I to je isto jedno lijepo postojanje. Jel' tako, Ines? Bez svijesti, bez kontrole. Možemo i tako. To je isto jedan vid egzistencijalne perverzije. Zato to i kažemo. Ne? Znači, egzistencijalna perverzija znači da si shvatio da je dokaz želje je imanje. Odnosno, imanje je dokaz želje. Sve što imaš u životu si htio.
I onda kad Ines i ja to kažemo, onda svi skoče na stražnje noge i kažu, o, nije točno, ja želim imat više para, želim imat boljeg muškarca, želim imat bolji seksualni život, želim imat ovo, želim imat ono. Je li stvarno, zašto onda nemaš? Čekaj, Ines, da te odmutam. Hoćeš ti malo? Čekaj, sad mi opet si mi na mute, ček. Ok. Evo ga, mislim da je sad ok. Da, kao što je Sanja rekla, današnja tema se može sažeti u 3 riječi, jedan pomoćni glagol, ajmo reći 4 riječi, a to je imanje je dokaz želje. Međutim, kada to ostane samo na riječima, to ostane prazan pojam koji možda možemo tvrditi da smo shvatili, možda možemo pokušati shvatiti i tvrdimo da, tu ja to kužim, ali onda nam dođe nešto u životu i mislimo si nema šanse da ja ovo želim. Želimo reći da egzistencijalna perverzija, kao što je Sanja rekla, je praksa koja će se otkrivati sloj po sloj kako ju radite. I tu će se upravo vidjeti koliko slobodne energije imate. Jer slobodna energija je nešto što mi koristimo kao gorivo u manifestiranju, u probavljanju raznih stvari, u shvaćanju raznih stvari. Jer sjetite se da smo rekli da shvaćanje nije samo umom, jer da je shvaćanje umom, svi bi bili prosvjetljeni. Pročitali bi prvu stranicu jedne budističke knjige, ajmo reći, ili bilo koje druge, i to bi bilo to. Znači, krenula bi ona muzika anđelska, obasjalo bi vas svjetlo i vi bi bili prosvjetljeni i sretni do kraja života. Međutim, zašto to nije tako? Zato jer smo mi toliko slojevita bića. I naš Đuro ima svoje pipke u svim tim slojevima. I fino nam siše energiju iz svih tih slojeva. I zato mi kažemo slobodna energija, jer slobodna energija je ona koja je oslobođena od Đure. I onda ju mi ponovo možemo koristiti. Jer mi se rodimo sa jako puno energije. Sjetite se kad smo djeca, ne? Imamo stvarno puno životne energije. I onda polagano to fino Đuro krene papati. I onda kako na kraju izgledamo na kraju života? Smežurano, ščučureno, ko suha šljiva, pogrbljena. Ok, zato jer nas doslovce nas je Đuro isisao. Doslovce. Mi sad, većina nas, 99,99% ljudi misli da je to proces starenja. Nije. To nas je Đuro isisao. Vidjet ćete kako ćete ići kroz život ako ćete raditi sa ovim praksama. Koliko ćete osjećati vitalnost i mladost, pa makar bili u ne znam kojim godinama. Ali dobro, vratimo se sad na egzistencijalnu perverziju i kako nas Đuro siše u ovoj praksi. Znači, kao što znamo, mi imamo jako puno slojeva i možemo se podijeliti, ajmo reći, na našu svjetlu stranu i na našu tamnu stranu. Naša svjetla strana je, ajmo reći, prihvaćena i ona je društveno prihvaćena. U redu je biti dobar, u redu je biti pošten, u redu je biti hrabar. Međutim, sva naša tamna strana, ili što god mi smatramo našom tamnom stranom, znači tipa ljutim se, joj nije u redu da se ljutim, jer već 15 godina meditiram i kako će to izgledati pred ljudima ako se ja ljutim. To nije dio uloge kojim ja predstavljam sebe svijetu ili ja predstavljam sebe sam sebi. To nije dio moje osobne priče. Ja ću skrivati da se ja ljutim. Neću si to priznat. Ili osjećam se manje vrijedan. Joj, koliko je to grozan osjećaj da ga bar nemam. Kada osvijestimo da smo mi ovdje došli osjetiti apsolutno sve i kada si to uistinu dozvolimo, tada se naša energija oslobađa. Jer mi sa našom tamnom stranom imamo jedan povuci potegni odnos, love and hate odnos. Znači, tamna strana privlači nas
privlači nas biti ljut, privlači nas biti zločest, zar ne? Malo, bar malo. A s druge strane, joj, to nije dobro. Joj, pa ne smijem ja biti zločesta. Odgojili su me da budem dobra curica. Ne? Da one se tako ne ponašaju. I to onda malo guramo pod tepih. I tu Đuro vidi jedan dobar moment gdje će nam krasti energiju. I onda recimo osjećamo tu navalu ljutnje. A Sanja je to odlično da nas odvodila. Mogli ste točno osjetiti, ako ste si dozvolili, ako ste si priznali, tu jednu moć u ljutnji. Kao da ste veliki bog koji će zgaziti sve te bube koje vas smetaju. Jeste mogli to osjetiti, tu veličinu, tu snagu. A isto tako kad smo bili manje vrijedni, mogli ste osjetiti tu manjinu, tu malenkost, znači tu malost, ne znam, nemam riječi za to, makovog zrna. I kako je divno biti malen i ne možeš ništa i vjetar te nosi, kud te vjetar nosi, ti tu trebaš ići jer ti nemaš nikakve snage. I zapravo je to toliko ugodno. Kad si dozvolimo da uistinu osjetimo sve to što osjećamo, tek tada možemo krenuti nešto raditi sa tim. Sve dok je naša tamna strana zablokirana, joj, ovo nije dobro, ovo ja ne smijem osjećati. Ma ne, sve što osjećam, ja smijem osjećati. Ne samo da smijem osjećati, nego ja sam došao po to. I sve dok si mi branimo da nešto ne osjećamo, to će nas iznova i iznova lupati u glavu, jer mi to trebamo osjetiti. Jer zato smo došli ovdje, jer planet Zemlja je učilište gdje učimo takve stvari. I kasnije ćete shvatiti, kad kažemo shvatiti ne mislimo ovdje, već mislimo kroz sva 3 centra svjesnosti, kroz cijelo tijelo, kasnije ćete shvatiti da apsolutno ne postoji dobro i loše. Shvatit ćete da postoji samo energija i nešto što nam daje energiju i nešto što nam oduzima energiju. I loše stvari, ono što mi mislimo da je loše, zapravo je nešto samo što mi odbijamo. I time činimo da nam to oduzima energiju. Jer ako sam ja ljuta i odbijam biti ljuta, ili osjećam se manje vrijedno, ili osjećam se da sam u neimaštini velikoj i to mi je grozno i odbijam tu neimaštinu. Joj, kako je grozno imati malu plaću, hrpu kredita, nemate nikakav na vidiku neki boljitak. Kako je to grozno, joj, da bar živim neki drugi život. Kad to sve odbijate, tada zapravo tu gubite energiju. Vidjet ćemo tek kada uspijemo nešto prihvatiti, onda to možemo promijeniti. Ali malo kasnije ćemo ući u energetski cijeli splet kako se to dešava. Do onda, Sanja. Di da krenemo uopće. Znači, ovo je uvijek predavanje na kojem svi imaju otpore. Tako da svi vaši otpori, Ikice i sve ovo što si napisala na chatu i svi vi koji ste sve ovo napisali na chatu, da, to je to. To je Đuro, to vam je ljudi Đuro, znači neću prihvatiti sad ovo, ne, ja nisam takva, ja nisam sve što postoji na ovom svijetu, ja sam sebi zadala ograničenje da sam ja fina curica, ja neću psovati, tako, je to stvarno tako? A mislim, ljudi, vi ste kreacija sama. Mislim, vi ste životna sila koja se spustila u ovo tijelo. Ne postoji ograničenje za nas. I ograničenja su tu za zabavu. Evo to zamisliti ovako. Uzeti budistički pristup. Brahma je vrhovni bog koji spava i sanja sve nas. Tako. I on misli da je on ovaj čovjek, ovo malo tijelo od krvi i mesa, puno groznih okolnosti koje su se tu dogodile. Tako. Kako bi njemu bilo zanimljivo u životu, to je zapravo jedini način da se on zabavi kako spada. Jer dokle god on zna da je on svemoćno, ogromno biće koje može apsolutno bilo šta i kompletno neuništiv, šta ste svi vi.
I mi isto, skupa s vama, svi smo to mi smo to, ok. Znači, mi smo došli ovdje, postavili smo si neopisiva ograničenja kako bi se zabavili. Još smo onda došli i na zemlju koja je veliko učilište, gdje je sve tako gusto i tako sporo i tako teško i tako je zabavno i uzbudljivo. I imamo tijelo. Tijelo je nešto što Brahman nema. Tijelo je jako, jako zanimljivo svima. Znači, svim bićima koje su se inkarnirala u nekakvom malo drugačijim gustoćama, tijelo je najzanimljivija stvar od svega. Ne? Jer tijelo je tu da bismo mi jeli, pili, uživali, seksali se, trčali, plesali, skakali, kupali se goli u moru. Okay. Tijelo i to kompletno utjelovljenje koje mi želimo postići, između ostalog sa ovom lekcijom, znači kompletna inkarnacija, kompletno utjelovljenje, znači da si prisutan u svojem tijelu, znači da primaš signale od svojeg tijela i znači da dozvoljavaš da tvoje tijelo odreagira na nešto kako ono hoće i daš mu tu dozvolu. Jer mi kad se naljutimo, šta mi napravimo? Ušutimo, okrenemo se, odemo i onda pas mater tamo u autu dok se vozim prema doma. Tako, to je otprilike to. To je scenarij. Nismo uopće poslušali taj val energije koji se dogodio unutar tijela. Nismo se sjetili da smo htjeli se zapravo naljutiti, da bi osjetili tijelo, jer se vjerojatno nismo poseksali već 3 dana, pa nam onda fali. Okay? Znači, treba biti malo više unutar ovog našeg 3D-a. Znači, mi smo ljudi došli ovdje na zemlju. Iskoristiti sve benefite zemlje, znači 3. gustoće, gdje imamo tijelo, gdje imamo ograničenja, gdje mislimo da smo odvojeni od svih ostalih, gdje se igramo sa drugim ljudima jer ne znamo, dok ne saznamo da su oni naša ogledala, mi mislimo da drugi ljudi postoje. Cijelo vrijeme mi smo potpuno uvjereni da drugi ljudi postoje. Ali to uopće nije točno. Postojiš ti i tvoj pogled na život. I sve to si ti. Znači ti si ja. Ja sam Ines i Petra i Valentina. Shvaćate? Znači svi smo jedna stvar. Inače. Međutim, sad smo se tu utjelovili. Dobili smo ovo tijelo. Nemamo pojma šta ćemo s njime raditi. I dobili smo cijelo ovo naše kulturno uvjetovanje koje je došlo tu zašto? Zato što je to uzbudljivo. Zato što nam je to jako zanimljivo. Jer kad si damo ograničenje, tek tad gledamo sami sa sobom kako ćemo ga prevazići. Tako. To je uzbudljivo, to je zabavno. I mi konstantno, budući da smo mi kreacija takvi kakvi jesmo, mi konstantno tražimo uživanje u životu. To je ono što mi tražimo od života. To je sve što tražimo. Nema svrhe, nema smisla. Uživanje u životu je svrha i smisao. E sad, kako ćeš ti najviše uživati u životu? Koje ćeš si prepreke postaviti da budeš zapravo ko malo prase u blatu budeš sretan s time? Staviš si one prepreke za koje si ne želiš priznati da si ih stavio. Svačete, to je ta kvaka 22. I zašto toliko otpora uvijek imamo na ovu lekciju? Zato što nije točno da ja uživam u svojoj ljubomori. Pa znate šta? Evo, 21 dan probajte misliti o tome kako uživate u svojoj ljubomori i onda se javite i vidjet ćete ozbiljne napretke u tom kontekstu. Jer kad ti neko prvi put kaže, gle, ti si onaj koji si dozvao svoju ljubomoru u svoj život. Zašto si je dozvao? Zato što uživaš u njoj. Jer želiš da ti život bude uzbudljiv. I bit će ti uzbudljiv ako si ti ljubomoran. I ako ti konstantno trčiš za svojim muškarcem i gledaš njegove poruke i gledaš di je s kim kad bio, sjedio, vozio, išao, di je bio danas između 5 i 7. To je tako uzbudljivo. Shvaćate? To je tako zanimljivo. U smislu utjelovljenja. I sve frustracije i sam unutarnji monolog, ovo je užasno, nas vodi u sadomazo pristup životu i svi smo mi sadomazo ljudi, jer imamo sve, jel' tako?
Jer ako vi nemate mazohistu u sebi, a šta radite tu? Jel tako? Ako nemate sadistu u sebi, a šta radite tu? Svi imamo sve, jer smo mi sve. I ako odbijamo dio svojeg bića, to je isključivo zato jer želimo odbijati dio svog bića, jer se igramo sami sa sobom. I s druge strane, ako odbijamo dio svog bića, više patimo. Naime, egzistencijalna perverzija je stvorena za to da mi patimo manje. Da shvatimo da ako imamo otpor prema mojom ljubomori, ja imam otpor prema svojoj ljubomori i brutalno patim zato što sam ljubomorna. Taj otpor mi uzima energiju, ne ljubomora. Otpor mi uzima energiju jer ja ne želim biti ljubomorna. I taj čvor u mojoj glavi mi daje jednako uzbuđenje kao da navalim na svog dragog i poševim ga na kuhinskom stolu. I opet, sad kad ste doživjeli otpor na ovo što smo rekle, sjetite se da je to upravo taj sadomazo koji mi konstantno igramo. I jedini način da igramo ovu igru pametno, da igramo ovu igru nježno i lijepo, je da potpuno prihvatimo sve te naše dijelove. I vidjet ćete kako budemo išli kroz ovo u sve vaše otpore, počet ćete primjećivati kako nekako ti život počinje biti lakši. Čini ti se na prvu da će biti teži. Jer ti samom sebi moraš priznati da hej, ja uživam u svojoj oskudici. No, meni samo je trebalo 1-2 godine da shvatim da ja stvarno uživam u svojoj oskudici, obožavam svoju oskudicu. I kad sam shvatila da obožavam svoju oskudicu, onda sam je mogla otpustiti. Tek onda možeš otpustiti svoje ljubomore, svoje zavisti, svoje frustriranje, svoje nemire, svoje ljutnje, sve svoje gluposti u glavi. Možeš otpustiti tek kad ih potpuno prihvatiš i odlučiš da oni jesu dio tebe. I sve te situacije kojima se mi pokušavamo othrvat, sve te naše mračne želje koje ne želimo sebi priznati jer smo ih još sad 4 godine tamo bacili u mrak, ne? Kao što je Ines rekla, tu nam ide tona energije. I zato je jako važno. I zato ovo radimo na 1. godini strasti, iako zapravo ova lekcija je realno za 2. I na 2. godini strasti mi ponavljamo ovu lekciju, odnosno idemo malo dalje. Zato što jednostavno toliko đuro poludi na ovo da nam ne da se iskoprcamo dok još malo ne odrastemo. Ne? Tako da duboka predaja ovoj cijeloj ideji dovedete do toga da neke nove stvari postanu moguće u tvom životu. Eto. Ines. Hvala ti, Sanja. Evo, tu sam malo gledala po chatu i odgovorit ćemo samo Miroslavu na pitanje, jer se to pitanje može pojaviti i drugima. Miroslav, zapravo nije bilo pitanje, bilo je rečenica. Kaže Miroslav, malo je konfuzno to kombinirati sa praksom da nema žaljenja i kontrole. Ok. Ajmo sada vidjeti, postavit ću vam jedno pitanje, retoričko. Možete i odgovoriti na chat ako želite, a možete samo i klimnuti glavom, skužit ćemo. Ako se ja sad žalim i uživam u tome dok se žalim, je li to jednako žaljenje kao kad se žalim i to mi je grozno i žalim se i ne mogu to više izdržati koliko mi je grozno? Jesu ta dva žaljenja jednaka? Probajte osjetiti energiju žaljenja u sebi. Jao, jadna ja, baš mi je teško. Ok. I onda probajte na to dodati uživanje. Koliko je to sočno. Jadna ja. Totalno uzbudljivo, što nije. Ja sam manje od makovog zrna, svako me može zgaziti. Totalno super. Znači, imamo na izgled istu stvar, žaljenje. U jednom uživam potpuno. Kao što je Sanja rekla, ko prase koje se valja u blatu i super mu je. A u drugoj imamo žaljenje u kojem nismo svjesni vrijednosti tog žaljenja, u kojoj smo žrtve sami sebi. Ta dva žaljenja nisu ista. Kad mi kažemo nema žaljenja, nema kontrole, mi mislimo na ovo, nema žaljenja, nema kontrole.
Ali ako imate praksu u kojoj vi trebate zavibrirati određeno stanje, poput žaljenja, poput ljutnje, poput ljubomore, poput ja nemam vremena, stalno sam u gužvi, kako je to dobar osjećaj, čovječe. Pa vi ste stalno našpanani, stalno ste nabrijani, stalno, da li ću zakasniti, pa to je ko James Bond film vam je život, pa super vam je, pa šta ne? Znači, skroz drugačiji pristup. Da vam je sad jasno, znači, uopće nije konfuzno to kombinirati sa praksom, nema žaljenja i nema kontrole. Za sada, ne morate se s tim igrati za sada u, ajmo reći, normalnom životu. Možete probati osjetiti ako vam ide, ako vam ne ide, nemojte se opterećivati, nego za sada 21 dan ćete raditi ovu praksu i pustit ćete da sjedne u vas. I što dublje sjeda, svaki dan plok, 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 sve dublje, dok vas ne dotakne u vašu bit. I tu se rascvijeta ko najljepši cvijet. I odjedanput se probudite i vidite da vam sat nije zvonio. I kasnite. I mislite si, kakav užitak. Pa ovo je totalna špica, kako mi je dobro dan počeo. Ok? Sanja, želiš nešto reći? Pa ću onda se još nadovezati što sam htjela reći. Ajde, samo bi ovo na chatu riješila dok ne odemo dalje. Nije poanta da vi idete okolo i vičete na ljude, ok? Nije poanta da idete okolo i vrištite ja nemam vremena, ja ne znam di sam i meni je sve ludo. Znači, poanta je da shvatite iznutra, ne izvana, okay? Da je to ono što vi hoćete zapravo. Kaže Sanja, jel mogu onda svjesno i s guštom ogovarati? Ne, shvati da ti je gušt ogovarati, jel to već znaš, jel tako? Svi znate da vam je gušt ogovaranje, tračanje je totalni gušt, mislim, zato to ljudi rade, ne? Znači, nije poanta da se vi počnete ponašati prema drugim ljudima bezobrazno ili ne znam nije šta ste vi shvatili iz ovoga, da se ljutite na druge ljude namjerno. Ne. Poanta ove prakse je da shvatite da sve šta vam se digne kao reakcija na bilo koju situaciju u životu, to ste htjeli sami. Znači, ako te nešto naljutilo izvana i ti si sad ljuta, shvati da si to ti sama htjela. Nemoj vikat na ljude, ok? Nije poanta vikanja na ljude. Poanta je da shvatite da uživate u ljutnji, ok? Bilo je gore još jedno pitanje. Samo malo. Da li je moguće da zavolimo još više svoju tamu kad je prihvatimo? A ako uopće pitaš da li je moguće da zavolimo još više tamu kad je prihvatimo, znači da ne voliš svoju tamu, jer da voliš svoju tamu ne bi ovo pitala. Znači, prihvatiti i voljeti je zapravo ista stvar. Okay? Naša tamna strana, ako je mi možemo svjesno vidjeti, onda je ona pod našom kontrolom i sve je s njom u redu. Okay. Znači, to što si ti ponekad zao, ponekad si grozna vještica, ponekad ti se ne da ići ljudima na kavu, ponekad samo bi ne bi, ok, ponekad bi ne bi ništa i to je ok, ponekad bi vrištao na ljude, pa ne moraš to napraviti, samo se sjeti da je to tvoj užitak, to je sve. Znači, nije poanta da se počnete ponašati kao neki mračnjaci, ok? Nego je poanta u tome da shvatite da ako ste se izderali na svog muža danas, da vam vjerojatno fali uzbuđenja u životu. Sad ćete do tu da vas dovede ta praksa. Jer ti kažeš, sad si me iznervirao, sad ću se ja na tebi izderati. I osjećaš se slobodno jer je to tvoj muškarac i svi se sa svojim muškarcima osjećamo tako slobodno pa se urlamo na njih. Onda se naljutiš na njega, naurlaš se na njega i sjetiš se, ali hej, ja sam htjela da on mene iznervira. Sljedeći korak, na kojeg još nismo došli, ali evo reći ćemo vam ga, je, znači, zašto sam se ja htjela na njega izderat? Meni fali uzbuđenja u životu. Kakvog uzbuđenja mi fali? Aha, mogla bi se ići splesat ovaj vikend. Shvaćate? Na taj način ta praksa te dovede do potpunog mira. Tako da,
Samo mislim da malo smo krivo shvatili sad ovo na chatu. Je li važno da to vidimo da uživamo za početak? Nisam sasvim shvatila. Je li važno da to vidimo da... Znači, uživanje u životu mi ponekad doživljavamo kao patnju. To je cijela lekcija ovog dijela našeg učenja. Znači, neke stvari koje vidimo kao patnju su zapravo uživanje. Znači, sadomazo nije za neke ljude koji se vežu za radijator tamo negdje u nekim crnim kućama, ok? To je isto, to smo mi. Mi smo teški sadomazo. I šta si prije to priznaš, to ćeš puno prije popraviti odnose sa svojim roditeljima, jer onda shvatiš da, hej, moji roditelji, pa oni su takvi kakvi jesu, užasni redom, jel tako? Redom su uvijek užasni, zato što sam ja to htjela. Ja sam htjela da oni budu apsolutno takvi užasni prema meni, jer sam iz toga dobila to i to. To je rezultat ove prakse. Ja sad ću vas propustiti, Ines, ok? Hvala, Sanja. Evo, čitam dalje chat. Mislim da ćete shvatiti kad vam objasnimo još daljnju poantu, koja sad zapravo ide po rasporedu. U našem energetskom tijelu, kako to izgleda? Znači, imamo energetsko tijelo i sad dođe ljutnja. Ljutnja kao ogromna količina energije. I mi mislimo da mi ne želimo imati tu ljutnju. Ne sviđa nam se ta ljutnja. Jedva čekamo da prođe. Ljutimo se na tu ljutnju. Borimo se protiv te ljutnje. I imamo jedan energetski grč spram te ljutnje. Ili spram tog osjećaja manje vrijednosti, recimo, ili oskudice, bilo čega. Ja nisam dovoljno dobra i to nas smeta. Ja nemam novaca i to me smeta. Okay? Bilo što imamo, što nas smeta, mi radimo jedan energetski grč oko toga. I šta taj energetski grč radi? To je energetski grč odbijanja inače. Energetski grč odbijanja radi da je to zablokirano u našoj energetskoj jezgri. Ono što ćemo mi napraviti, recimo, ja nemam para. Joj, kako je to grozno da nemam para i to se sve ovako zablokiralo u meni, neke čvorove stvorilo i boli me u želucu, me propada kad idem na posao jer je posao grozan i nikako da skupim pare, taj posao mi ništa ne daje para. Znači, taj grč počinje u nama, međutim, kada bi mi odjedanput, kada bi nas nešto dotaklo i mi bi, čekaj malo, ja nemam para, koliko je to uzbudljivo. Ja možda ću morat živjeti pod mostom. Isuse Bože, pa to je genijalno. Možda će mi isključiti struju, pa ovo je toliko napeto. Ovo je ko najnapetiji film. Znači, kad mi počnemo to osjećati, taj užitak u tome, kad počnemo osjećati taj užitak, taj grč koji imamo oko toga se počinje opuštati. I onda se taj osjećaj ljutnje, oskudice, šta god, se opusti u nama. Ok? Kao, tu je. Mi pustimo taj grč. I onda kad se taj grč opusti, ta ljutnja, oskudica ili šta već mi imamo u sebi se opusti, onako ide kroz nas lijepo, mi fokusirano i sa čistom namjerom uzmemo to i izbacimo van. A ta ljutnja, oskudica nije znala što ga čeka. Totalno se otpustila, kužite, znači bacila je dole svoj gard i nije ništa očekivala. A sve dok mi stišćemo se, dok se mi borimo, dok je to tu, mi to ne možemo odstraniti iz nas, ljudi. Okay? I zato je potrebno. Mi imamo, kao što je Sanja rekla i kao što ste čuli da mi govorimo mnogo puta, ja sam sve. Znači, mi imamo u sebi sve. Ako nešto ne možete prizvati u sebi, znači Igica je rekla, ja ne želim prostačiti. Ok, ne želiš prostačiti, probaj. Kao vježbu. Jer ako ne možeš, ne da ne želiš, možda ne želiš. Ako ne želiš, to možeš po vlastitom onda nahođenju i probaj. Ako doslovce ne možeš, onako odbijaš to raditi, tada je to nešto što je zablokirano u tebi i što ti krade energiju.
To je isto kao kad neko kaže ja nisam ljubomorna. Ok, nisi nikad u životu bila ljubomorna. Ako ne možeš ljubomoru izazvati u sebi i nauči da uživaš u toj energiji, da nađete uživanje u tome, tada niste ovladali time i tada zapravo s time ne možete upravljati. A ako ne možete nečim upravljati, to upravlja vama. I ovo je izuzetno važna lekcija protiv koje će se Đuro jako buniti. Jako, na sve moguće načine. I zato vam kažemo, nemojte se previše opterećivati. Znači prema Đuri, sve je u redu Đuro, sve je dobro. Mi ćemo samo raditi jednu novu praksu 21 dan i to je to. I onda u toj praksi uživajte. Znači imali smo osjećaj ljutnje, ljutnje je predivna za uživanje, znači genijalna. Sjetite se to sljedeći put kad se posvađate, vjerojatno sa svojim bračnim partnerom ili sa nekim iz kuće. Znači sjetite se te uživancije. Čim osjećate tu uživanciju koja krene, vi ćete moći odlučiti šta ćete sa tom ljutnjom. Hoćete ju nastaviti, možda vas to napaljuje na bilo koji način, pa ćete nastaviti sa tom ljutnjom. A možda skužite, ok, sad sam se nauživala te ljutnje, ajmo se sad malo grliti ljubiti. Dosta mi je ovog. Okay? Ali sve dok vi ne vladate time, to znači da ne znate uživati u tome, to znači vladati time, to vlada vama. Znači ova praksa, 21 dan, i probajte naći to uživanje u ovim primjerima koje je Sanja dala. I onda ćemo vidjeti šta dalje. Ok, Sanja, jesmo spremni za sobe ili trebamo još nešto? Šta je prošlo na chatu dok pričam nisam gledala? Pa samo još bi malo bi samo par stvari rekla tu o... Znači, cijela ova praksa, ideja ove prakse je da preuzmeš odgovornost za sve što ti se događa u životu. I znate da o tome mi pričamo i trubimo i možemo mi trubiti do sutra, dok se to ne desi stvarno kao integracija iskustva, to se neće desiti. Znači, preuzmeš odgovornost za apsolutno sve što ti se dogodilo, jer si ti to sam prizvao u život. I s time dobiješ da ne negiramo sve što u našem životu je nevoljeno i neželjeno. Jer kao što je Ines rekla, negacija bilo čega ti samo, to znači da samo neka tvoja energija tamo stoji zaštopana na tome. Ne. I ova praksa je doslovce kao, znači cijela ideja prakse je da kao u sadomazo susretu, tako ćemo to nazvati, znači užitak u tim senzacijama u kojima uobičajeno ne bismo uživali, prihvatimo i pogledamo ih. Okay? Znači, mi zapravo s ovom praksom radimo taj nekakav spremnik, taj kontejner u kojem je sigurno osjetiti ove senzacije. Jer nije sigurno za tebe osjetiti, ne znam, ljutnju dok si u tramvaju. Jer možeš eksplodirati ako se ne iskoordiniraš kako treba. Nije sigurno. Puno je sigurnije kad sjedneš na svoj jastučić i kažeš, ok, ajde da ja vidim stvarno tu ljutnju. Da ja vidim, jer nisam nikad pogledala svoju ljutnju. Ili svoju oskudicu. Da vidim ja, kako je to? Kad ja to pogledam, kako moje tijelo odreagira na to? I to je zapravo poziv na istraživanje. Ovo je danas prva lekcija o ovome, ovo je poziv na istraživanje. Na istraživanje čega? Na istraživanje toga da kažeš da životu. Jer dokle god ti tvrdiš da ti nećeš, nemaš, ne želiš, odbijaš, rekao si ne životu. Znači jedini način da vi dobijete od života sve što hoćete, ali sve što hoćete, je da prihvatite da ste vi kreator apsolutno svega. I da prihvatiš, da pristaneš, da se otvoriš prema toj ideji i da vidiš jel mogu ja prigrliti iskustvo ljutnje, jel mogu ja prigrliti iskustvo zavisti, jel mogu ja prigrliti iskustvo siromaštva. Gle čuda mogu. Mogu jer mogu šta god hoću. Mogu sve. A da bismo došli do mogu sve, moramo ići korak po korak. Ne? Jer
Kad jednom dođete do toga da se stvarno predate ovoj ideji i shvatite da svaka glupost koja vam se desi u životu se desila zato što ste je vi na neki način htjeli. Kad se predaš tome i kad imaš, s time zapravo razvijaš povjerenje prema kreaciji, prema svom vlastitom životnom putu. I to ti proširiti perspektivu. Ne? Cijeli život ti je puno veći, puno širi. Ne? I tek u ovoj praksi, mi idemo prema tome da doista počnemo voliti sebe. Jer voljeti sebe, šta to znači? To ne znači njegovat se i mackat se najskupljim kremama. To ne znači to. Okay? Nego je prvo i osnovno pitanje ko sam ja, na koje nećete sad dobiti odgovor, ali ćete ga dobiti s vremenom. I koga ja moram voliti? Šta ja to moram voliti? Jel ja moram voliti svoje tijelo, jel ja moram voliti svoju kosu, svoje oči, šta ja moram voliti na sebi? Šta je to šta bih ja trebala voljeti? Pa sve. Shvaćate? Znači, ti kao pojedinac si cijeli svoj život. Da bi ti mogao voljeti cijeli svoj život, moraš voljeti sva sranja koja ti se događaju u životu, a mislim ne, bez sranja nema mudrosti, ne, bez kakica nema šljokice, to je to. Tako da moraš početi voliti svoje kakice. I da bi počeo voliti svoje kakice, moraš prihvatiti prvo i osnovno da si ti te kakice htio. I da su ti za nešto služile. Ne? I svaki dio tvog tebe koji se tebi ne sviđa, tvoje tijelo, imaš 100 problema s njime, tvoje okolnosti ti se ne sviđaju, tvoje misli ti se ne sviđaju, tvoje emocije ti se ne sviđaju, jel tako? Zapravo se ne voliš. I ovo je praksa voljenja samoga sebe, primanja života i reći da životu. Ok, dolazi patnja. Ja sam očito tu patnju htjela jer mi nije bilo dovoljno uzbudljivo. Sljedeći put ću ići skakat s aviona svaki tjedan jer ne želim više ovo. Okay? Ali sad je tu to šta je. I sa zahvalnošću primiš tu kakicu umjesto da mrziš i osuđuješ i užasavaš se nekih stvari i nekih ljudi i ne znam nija čega. Ne? I zapravo kroz ovu praksu naši životi postaju puno puni ljubavi. Okay? Puni ljubavi. Ne? Također, samo još ono što nismo rekli. Znači, ovo je prava integracija mračne strane. Mračna strana u smislu nesvjesnog, ali mislim da bi to možda mogli i sljedeći put. Šta ti misliš? Slažem se jer osjećam vibru da je već ovo previše. Previše. I da onako mozgovi kuhaju. Jer ovo je paradoks. Ovo je teški paradoks. Tako da, više ništa ne čuju jednostavno. Čuju, ali ne čuju. Evo, reći ćemo samo kao je praksa, jer očito to nije bilo jasno. Praksa je, dobit ćete izrezanu meditaciju, najvjerojatnije, Antonija, tu si negdje, ako čuješ, treba izrezati meditaciju. Dakle, dobit ćete izrezanu meditaciju sa početka i nju ćete raditi 21 dan. Samu ovu praksu egzistencijalne perverzije možete naravno upotrebljavati kad god osjetite da prema nečemu osjećate odbijanje. Odbijanje i neodgovornost, a nisam si ja ovo napravila. Onda u tom krenite uživati. Upadnete u gužvu, recimo prometnu, sranje prometna gužva, egzistencijalna perverzija. Kako je dobro biti u ovoj prometnoj gužvi. Zatvoren, ne mogu nigdje, ni napred, ni nazad. Uživam u tome. Sad sam se naježila koliko je to uzbudljivo. I tako ćete moći, vidjet ćete šta će se desiti. Nećemo vam govoriti, nego vidjet ćete šta će se desiti. Znači, 21 dan radite tu praksu, a primjenjujete to u stvarnom životu, pod navodnicima, kad god se sjetite. Nemojte se opterećivati, važno je da radite 21 dan praksu, da vam se to sjedne. I kad odradite tih 21 dan praksu, imat ćete slobodne energije za moć to primijeniti više i češće u svom životu. Sada je vrijeme da idemo u sobe. U sobama je tema
u sobama će biti tema što je ono u čemu najviše uživam zapravo, koji su obrasci koji se meni ponavljaju. Ok? Što je to što se meni ponavlja u životu? Recimo, nemam vremena, stalno nemam vremena ili nemam novaca, nikako nemam novaca. I onda ćete u tom, to će vam pokazati što je u čemu uživate. I razmijenit ćete ta iskustva sa svojim sugovornicima, sustrastvenicima u sobama. Nemojte isključivati kamere, nemojte odlaziti, ostanite u sobama i uživajte. Sanja, imaš što za dodat? Evo, samo sekundu. Evo ja, pardon, oprosti, samo Ljiljana. Da li radimo ujutro umjesto meditacije sa sutajima? Ljiljana. Pa da radite to umjesto meditacije sa sutajima, onda bi rekli to radite ujutro umjesto meditacije sa sutajima. Ako to nismo rekli, onda to očito ne radite. Znači, ovo radite 21 dan izvan svih praksi, uz sve prakse, kad god hoćete. Ok? Ali ne uz neku praksu. Ok, 10 minuta će nam biti dovoljno. Šta kažeš? Mislim da će biti. Koliko ih je u sobi? Ma, uglavnom po 3. Može. Super. Eto, udri. Evo, počinje povraćanje. Znam, volim u to riječ, šta da kažem. Povrat. Počinje povrat. Joj, dajte dok se okupljamo, dajte nam napišite samo na chat koji su neki vaši najveći sadomazo užici. Ajde da čujemo. Žrtva, premalo vremena, tuga. Multitasking. Da, dobar, jao. Vikanje na djecu, Kašnjenje drama, multitasking, samoća, nemoć je divna, nemoć je dalmatinska krivnja, oh my god, znam, sve nam je jasno, ljubomora, nemoć, nema vremena, neću ništa stići. Pa super, svašta se tu pojavilo, oskudica, ljutnja, žrtva, jadi, bijedat, kao, super. Maja kaže, ljudi, ja ne mogu naći da uživam u ovim perverzijama, brinem za sebe. Majo, pomalo. Ovo je tek prva večer. Ima vremena, da to treba vremena da ovo sjedne. Sorry, moramo pročitati. Ja volim uništavati odlične životne prilike, znam. To sam i ja vidjela, htjela pročitati. Super je. Manuela, genijalna ti je perverzija. Ja volim uništavati odlične životne prilike. Super. Ajme, super. Dakle, treba vremena da ovo sjednem. Da nemojte se uopće opterećivati oko toga i kao što rekoh, nastavljamo mi s ovime na 2. godini zato što ovo je tek mali uvod. I jako je korisno i jako je korisno. Jer kad shvatiš da si sam svoj krvnik cijelo vrijeme, a mislio si da nisi, i kad shvatiš da si krvnik, to isto je zanimljivo. I kad shvatiš da stvarno imaš sve ono što si htio i samim time pa gle, zašto ja ne bi poželio nešto što stvarno jako hoću? Tako da s ovom temom mi krećemo i u žestoku temu manifestiranja, samo to o tom potom. Mislim da danas dosta, jel da, Ines? Dosta. Evo, ja bih samo još nešto sitno rekla. a to je da nemojte se brinuti, kao što je Sanja rekla, ako sad niste uspjeli uživati. Jer to je sad prvi puta. To kada ste sjeli za klavir, krenuli učiti svirati klavir i prvi dan očekujete da ćete svirati Beethovena ili Chopina ili nešto. Nećete, ljudi, ok? Nabadat ćete vjerojatno nešto. Nisam nikad svirala klavir, pa ne znam, ali nešto ćete nabadati. Tako i sada, nešto sitno nabadate. Ok? I to je to. Radite praksu. Ono što je sad bilo važno za ove sobe, da shvatite koji obrasci vam se ponavljaju. I ne morate biti svjesni da uživate u njima, nego samo znajte teoretski negdje tu da u njima uživate. I onda ćete ući u dubine toga i otkriti. I onda kad otkrijete te dubine i otkrijete da u tom nečem uživate, će se taj stisak olabaviti i vi ćete to moći maknuti iz svog života.
ali ne prije. Ok, i zato to radimo. Voliti sebe. To je ono što je bitno. Nemojte da voliti sebe bude floskula, kao New Age floskula. Ja volim sebe. Ali onda dođe nešto u nama, ali ne volim to što nemam novaca. Ali volim sebe. Ako voliš sebe, voliš se skroz. Imaš li muda voliti se skroz? Cojones magika, kako bi se reklo magično? Magika. Pitanje ima Željka. Kaže, meditacija vodi kroz dvije perverzije, ljutnju i žrtvu. Kako ćemo na snimku ukomponirati druge perverzije? Pa možete ukomponirati druge perverzije ako hoćete, apsolutno. Ajde dajte si tjedan dana na ljutnju i žrtvu, pa nek malo sjedne. Ali možemo vam odvoditi sljedeći tjedan neku generalnu varijantu, možda, moram vidjeti šta je na rasporedu. Složit ćemo, ili si sami stavite na ovo svoju šta god, ljubomoru, oskudicu, zavis, nemoć, šta ste već tu, multitasking, ima toga koliko hoćete, samo na chatu možete naći primjer, cijeli dan imamo šta da radimo. Mislim da ćemo nastaviti, jel tako, Ines, ovo predavanje sljedeći put, tako da onda možemo za sljedeći put složiti neku otvoreniju formu. Eto. Može. I to. To je bilo to. Nismo otvarali ništa, ne moramo zatvarati ništa. Samo ćemo sad mikrofone otvoriti i svi ćemo vrištat od užitka. Evo ga, vrištimo! Ćao, ćao.